Svi smo vidjeli one motocikle duhove kako skupljaju prašinu u kutu autosalona. Ali kamo odlaze kad nestanu? Istina je mračna tajna koju se prodavači boje otkriti. Otišli smo iza kulisa sa skrivenim kamerama kako bismo razotkrili zamku financijskog kredita, brutalne aukcije na kojima snovi na 2 kotača umiru za sitniš i očajničke trgovačke sheme koje koriste kako bi preživjeli. Danas ćemo, osim toga, otkriti 5 motocikala koji trenutno trunu u salonima i koje nitko ne želi kupiti. Ne kupujte motor dok ne saznate istinu koja se krije iza groblja neprodanih snova. Krenimo. Plan prostora. Kako zapravo funkcionira financiranje zaliha i zašto zastupnici nisu vlasnici motocikala koje imaju izložene? Da biste razumjeli zašto prodavač paničari svaki put kad vidi motocikl koji skuplja prašinu u kutu, prvo morate razumjeti tko je pravi vlasnik tog motocikla. Većina motociklista ulazi u salon i pretpostavlja da je vlasnik objekta kupio sve te motore gotovinom, da su njegovo vlasništvo i da jednostavno čekaju da netko dođe i odveze ih plaćajući profitnu maržu. Ništa nije dalje od istine. Zastupnici nisu vlasnici svog inventara, oni ga unajmljuju. Postoji financijski sustav nazvan financiranje zaliha, u sektoru poznat kao floor planning ili plan prostora. I to je motor koji pokreće cijelu industriju automobila i motocikala. To je također tempirana bomba. Evo kako to funkcionira. Zamislite da zastupnik naruči 50 novih motocikala od proizvođača za proljetnu sezonu. Ne plaća ih čekovnom karticom. Ono što se događa jest da banka, obično vlastita financijska tvrtka proizvođača ili divovski zajmodavac poput Wells Farga, plaća tvornici za te motore. Zastupnik prima jedinice, postavlja ih u izložbeni prostor i od tog trenutka počinje plaćati kamate na najam banci za svaki dan koji svaki motocikl provede u njegovom posjedu. Tijekom prvih 60 ili 90 dana proizvođač je obično ljubazan. Može subvencionirati te kamate kako bi zastupniku dao predah, razdoblje medenog mjeseca kako bi mogao prodati motore bez pritiska. U ta 3 mjeseca zastupnik je opušten. Motocikl je imovina, sjajan je, predstavlja potencijalnu dobit. Ali u točnom trenutku kada sat otkuca 90 i prvi dan, sve se mijenja. Subvencija prestaje, kamate skaču i banka počinje zahtijevati rezove. Rez je obvezna uplata koja se primjenjuje na glavnicu vrijednosti motocikla. Zastupnik ne plaća samo kamate, sada mora početi vraćati novac koji je banka platila za motocikl. Taj novac dolazi izravno iz njegovog novčanog tijeka, iz njegovog operativnog proračuna. Odjednom taj motocikl prestaje biti imovina i postaje parazit. Crpi resurse, zauzima prostor koji bi se mogao posvetiti modelima s brzom rotacijom, treba osiguranje, treba održivače akumulatora, treba osoblje da s njega briše prašinu. Motocikl koji provede 6 mjeseci, 9 mjeseci ili, ne daj Bože, cijelu godinu u salonu, vodi posao u propast. Ova financijska panika je ono što diktira svaku odluku koju donosi voditelj prodaje. Kada vidite prodavača s očajnim licem na kraju mjeseca, on ne pokušava samo zaraditi proviziju. Pokušava zaustaviti krvarenje stare jedinice zbog koje vlasnik lokala viče na njega. I to nas vodi do prve strategije. Popust iz očaja, prva strategija, kada banka pritisne. Kada banka počne zvati i kamate se nagomilaju, zastupnik pribjegava najosnovnijem alatu koji ima, popustu. Počinju rezati cijenu s fakture, uklanjaju troškove dostave, opraštaju troškove pripreme, rade bilo što samo da motocikl izađe kroz vrata i da banka prestane zvati. Ali ponekad ni najagresivniji popust nije dovoljan. Ponekad motocikl jednostavno ne budi nikakav interes. A kada se to dogodi, mora se pribjeći kreativnijim strategijama. Igra ljuski. Razmjena inventara između zastupnika radi ponovnog pokretanja financijskog sata. Ovo je jedna od najčešćih i najmanje poznatih praksi u široj javnosti. Zastupnici rijetko postoje u vakuumu. Obično su dio većih grupa ili održavaju prijateljske odnose s drugim zastupnicima iste marke. Ono što rade jest razmjena inventara. Funkcionira ovako. Zamislite zastupnika na Floridi koji ima hrpu sportskih motocikala
koje nitko ne želi jer su ceste ravne, ali treba kruizere jer se približava tjedan motocikala. U isto vrijeme, zastupnik u Ohiju pun je kruzera koji se ne miču, ali ima kupce koji pitaju za sportske modele za sezonu staze. Voditelji se zovu, postignu dogovor i utovare motore u kamion. Razmjenjuju problematičnu djecu. Zašto to rade? Nije to samo radi uravnoteženja inventara. To je radi ponovnog pokretanja sata. Psihologija igra ključnu ulogu. Ako lokalni kupac posjećuje isti salon mjesec za mjesecom i uvijek vidi isti prašnjavi motocikl na istom mjestu, taj motor postaje nevidljiv. Kupac pretpostavlja da s njim nešto nije u redu. Prodavači se umore gledajući ga i prestanu ga pokušavati prodati. Postaje samo još jedan komad namještaja. Ali kada taj isti motocikl stigne zastupniku u drugu državu, to je novi inventar. Prodavači tamo nisu podbacili prodajući ga 50 puta. Uzbuđeni su što imaju nešto novo za pokazati. Kupci koji ulaze nisu ga prije vidjeli. Za njih je upravo stigao. Upravo smo dobili ovaj, kaže prodavač. I tehnički, to nije laž, iako je motocikl proveo godinu dana uskladišten u skladištu u Majamiju. To je način pomicanja stolica na palubi Titanika, s nadom da će promjena okruženja, nova publika i obnovljeni prodajni tim pronaći kupca koji se nije pojavio na drugoj strani zemlje. Udarac, punching. Samo prodaja radi postizanja bonusa i kako pretvara nove motocikle u rabljene bez prijeđenog metra. Kada se godina približi kraju i proizvođači pritišću kako bi dioničarima predstavili sjajne prodajne brojke, zastupnici pribjegavaju drastičnijoj strategiji. To se zove punching ili udarac. Zastupnik registrira motocikl kao prodan, ali ne stvarnom kupcu. Prodaje ga samom sebi ili fantomskoj tvrtki povezanoj sa zastupnikom ili ga deklarira kao demonstracijsku jedinicu ili zamjensko vozilo za radionicu. Čineći to, događaju se dvije stvari. Prvo, proizvođač bilježi prodaju u svojim knjigama pa je sretan. Drugo, zastupnik postiže cilj volumena i prima svoj bonus. Ček koji može biti dovoljno velik da pokrije gubitak koji će pretrpjeti s tim motociklom. Ali postoji trik. U trenutku kada se motocikl registrira, jamstvo počinje teći. Motocikl tehnički postaje rabljen u očima proizvođača, iako ima 0 km na brojaču. Zastupnik ga premješta iz odjela novih u odjel rabljenih. Zašto bi to učinili? Zbog pravila o minimalnoj oglašenoj cijeni. Proizvođači nameću stroga pravila o minimalnoj cijeni po kojoj se novi motocikl može oglašavati. Ne žele obezvrijediti marku. Ali za rabljeni motocikl nema tih ograničenja. Zastupnik može oglašavati taj motocikl od $18.000 za 12.000, a da ga tvornica ne kazni. Mogu ga spustiti na minimum samo kako bi ga se riješili. Ako ste ikada na internetu vidjeli motocikl tekuće godine sa samo 5 km oglašen kao rabljen ili demonstracijski uz veliki popust, gledate u motocikl koji je primio udarac. To je očajnička mjera za sređivanje računa i zaustavljanje krvarenja plana prostora. Poticaj, SPIF. Interno podmićivanje prodavača kako bi plasirali problematične jedinice. Kada popust ne funkcionira, kada razmjena ne funkcionira, kada je udarac već iskorišten, zastupniku ostaje posljednji as u rukavu, motiviranje prodajne sile. To se zove SPIF ili poticaj. To je poseban gotovinski bonus koji se plaća izravno prodavaču za plasiranje određene jedinice. Generalni direktor ulazi u subotu ujutro na sastanak prodaje, pokazuje na prašnjavi motocikl u kutu i objavljuje $500 u gotovini onome tko danas proda taj motor. Odjednom, prodajni tim ima novi prioritet. Prestaju pokazivati kupcima motore koje oni žele vidjeti i počinju ih usmjeravati prema motoru s nagradom. Tražite kruzera. Jeste li razmotrili ovog Nijemca? Puno je bolji od Harleya. Želite Naked? Pogledajte ovaj, to je posebno izdanje. Postaju agresivni, uporni. Ako ste ikada osjetili da se prodavač previše trudi uvjeriti vas u motocikl koji niste tražili, vrlo je vjerojatno da je u pitanju bio poticaj. Zastupnik je spreman žrtvovati dio svoje marže kako bi platio prodavaču samo da ukloni tu financijsku odgovornost iz svog inventara.
To su interna podmićivanja i događaju se svakog vikenda u salonima diljem zemlje. Ovaj financijski sustav je onaj koji diktira koji motocikli preživljavaju, a koji su osuđeni na propast. Ali postoje specifični modeli koji zbog svojih karakteristika postaju trajni taoci. Ovo je 5 motocikala koje zastupnici ne mogu ni pokloniti. Broj 5, BMW R18. Stižemo do prve žrtve na ovom popisu, motocikla koji je promoviran kao ultimativni stroj, ubojica Harley Davidsona, pokušaj Bavarske da Milwaukeeju otme tržište američkih kruzera. BMW R18 je na papiru umjetničko djelo. Njegov motor je ogromni bokser od 1800 kubičnih centimetara hlađen zrakom i uljem, najveći koji je BMW ikada proizveo. 91 konjska snaga i bestijalni okretni moment od 117 funta stopa koji vas guraju iz praznog hoda s nevjerojatnom mehaničkom glatkoćom. Estetika je izjava namjere. Izložena pogonska osovina koja se vrti na otvorenom, duboki kromovi poput ogledala, ručno oslikane ukrasne linije na spremniku, onaj osjećaj da je motocikl isklesan iz jednog bloka njemačkog granita. Novi R18 kreće od $18.000 za osnovni model, ali Transcontinental Touring verzije s ogromnim oplatama i audio sustavima mogu premašiti $25.000. To ga stavlja u izravnu konkurenciju s Harley Davidson, Road Kingom i Street Glideom, 2 teškaša segmenta. Pa zašto onda ovo čudo inženjerstva trune u salonima od Kalifornije do New Yorka? Odgovor je jednostavan koliko i razoran. To je ergonomska katastrofa za publiku kojoj je namijenjen. Značajka koja definira R18, taj ogromni bokser motor s cilindrima koji strše sa strana, ujedno je i njegov fatalni nedostatak. Ti cilindri zauzimaju točno onaj prostor gdje motociklist na kruzeru želi staviti noge. Na R18 ne možete postaviti kontrole pomaknute naprijed. Zaglavljeni ste u položaju središnjih oslonaca za noge koji vas nakon nekog vremena počne boljeti u kukovima. Na dugom putovanju ne možete se protegnuti, ne možete micati noge, motor vas drži nepomičnim poput loše namještenog sedla. Osim toga, nevjerojatno je težak. Govorimo o gotovo 800 funti u touring verzijama. Pomicanje pri maloj brzini zahtijeva snagu i tehniku koju nema svatko, ali temeljni problem je dublji. R18 ne zna kome se želi svidjeti. Tipični BMW motociklist traži tehnologiju, performanse u zavojima, sposobnost putovanja. Kupuju GS ili RT. Tipični motociklist na kruzeru traži zvuk, vibraciju, beskrajnu personalizaciju Harleya ili Indiana. R18 ostaje na ničijoj zemlji. Previše je glomazan za ljubitelje sportskih modela i previše čudan za ljubitelje tradicionalnih kruizera. Rezultat je veličanstven motocikl koji ne nalazi kupca, osuđen na skupljanje prašine u kutovima, dok prodavači uzdišu svaki put kad stigne kamion s novom jedinicom. Broj 4. Suzuki Katana. Sljedeći osuđenik je motocikl koji izgleda nevjerojatno na fotografijama, koji osvaja na prvi pogled na sajmovima, ali koji se sustavno odbija maknuti iz izložbenog prostora. Govorimo o Suzuki Katani. Kada je Suzuki uskrsnuo legendarno ime Katana, svijet motora se potresao. Originalni dizajn iz 80-ih godina je ikoničan. Komad industrijskog dizajna s potpisom Target dizajna, a nova verzija savršeno bilježi tu estetiku naoštrenog samurajskog mača. Izgleda brzo čak i dok stoji, s tim uglatim linijama i tim agresivnim prednjim dijelom koji ne prolazi nezapaženo. Specifikacije su neosporne. Koristi motor iz GSX-S 1000, legendarni K5, redni četverocilindraš od 1000 kubičnih centimetara koji isporučuje oko 150 konja. To je motor koji vrišti, koji s nevjerojatnom lakoćom podiže okretaje i koji ima zvuk od kojeg se diže kosa na glavi. Ima kontrolu proklizavanja, ABS, Brembo kočnice i pristojnu elektroniku. Cijena se kreće oko $13.800, konkurentno za ono što nudi. Pa u čemu je problem? Zašto se Katane gomilaju u salonima dok konkurentski nakedi lete? Fatalni nedostatak je u spremniku goriva. Kako bi postigao tu tako oštru, tako stiliziranu liniju dizajna,
Suzuki mu je stavio spremnik od samo 3,2 galona. To je minijaturno. Na motociklu od 1000 kubičnih centimetara koji svojim karakterom poziva na veselo dodavanje gasa, taj kapacitet je neslana šala. Stvarna autonomija je jedva 100 milja prije nego što se upali lampica rezerve. 100 milja. To znači da se zaustavljate na benzinskim postajama svakih sat i pol, najviše 2 sata. Za motocikl koji bi mogao biti sjajan suputnik na putovanjima, koji ima snagu i mehaniku za gutanje kilometara, to ograničenje ga ubija. Motociklisti koji traže naked velike zapremnine žele uživati, a ne stalno gledati u kazaljku goriva. Katana je motor za odlazak na kavu i povratak, a ne za izvlačenje maksimuma na zavojitoj cesti. I taj nerazmjer između njezine slike ratnika i autonomije skutera osuđuje je na izopćenost u izložbenim salonima. Broj 3. Livewire S2 Del Mar. Treći osuđenik je motocikl koji predstavlja budućnost, ili su nam barem tako rekli. Livewire, marka proizašla iz Harley Davidsona, rođena je s misijom da bude modern, avangardan i urban odgovor na problem električne mobilnosti na 2 kotača. S2 Del Mar bio je motocikl koji je trebao privući mase. Nije koštao $40.000 kao originalni Livewire, već je trebao biti pristupačniji. Na papiru specifikacije su doista privlačne. 84 konjske snage i impresivan okretni moment od 194 funta stope. Budući da je električni, taj moment je dostupan od 0 okretaja, što znači da se lansira poput projektila. Ubrzava od 0 do 60 u točno 3 sekunde. Težak je 436 funti, što je upravljiva brojka. A dizajn je revolucionaran, s tim flat tracker stilom koji je toliko cool. Prodajna cijena je $15.500, što nije jeftino, ali nije ni besmislica prve generacije. Pa zašto ga onda već zovu električnim duhom? Zašto zastupnici isključuju stanice za punjenje kako bi uštedjeli struju? Odgovor je smrtonosna kombinacija tjeskobe zbog autonomije i cijene. Autonomija u gradu je 113 milja, što se čini prikladnim za odlazak na posao i povratak. Ali autonomija na cesti pri 55 milja na sat pada na samo 70 milja. I budimo iskreni, tko vozi 55 na američkoj autocesti? Pri stvarnim brzinama od 75 ili 80 milja na sat, ta se baterija prazni brže nego kocka leda u pustinji. Možda ćete imati 40 ili 50 milja zabavne vožnje prije nego što vas tjeskoba prisili da potražite utičnicu. Zastupnici su bili prisiljeni investirati u skupe stanice za brzo punjenje kako bi mogli prodavati ove motore investicije od $10.000. Sada su te stanice tamo bez upotrebe, dok motocikli ostaju poredani s baterijom na 100%, skupljajući prašinu. Prvi korisnici, tehnolozi koji uvijek žele najnovije, već su kupili svoje i otišli. Prosječnog motociklistu to ne zanima. Ne želi se brinuti hoće li stići do sljedećeg grada ili ne. A najgore je što sa svakim mjesecom koji prolazi, tehnologija baterija napreduje, ostavljajući S2 Del Mar malo zastarjelijim, malo manje privlačnim. To je imovina koja gubi vrijednost brže od bilo kojeg drugog motocikla u salonu, financijska crna rupa. Ali postoji dublji razlog zašto S2 Del Mar trune u salonima, a on ima veze s identitetom. Kupci Harley Davidsona kupuju nasljeđe, kupuju buku, kupuju vikend ritual. Livewire, budući da je električni, ne nudi ništa od toga. Tih je, čist je, moderan je, ali nije Harley. A kupci električnih motocikala, sa svoje strane, gledaju Livewire i vide marku s DNK-om izgaranja koja pokušava izgledati moderno, ali s cijenom višom od specijaliziranijih konkurenata kao što su Zero ili Energica. S2 Del Mar se nigdje ne uklapa. Previše je skup za gradskog čovjeka koji traži električni skuter, previše radikalan za tradicionalnog motociklistu i previše ograničen u autonomiji za onoga tko želi putovati. To je motocikl koji pluta u komercijalnom limbu iz kojeg je vrlo teško pobjeći. A u međuvremenu, baterije propadaju, tehnologija napreduje i popust potreban za njegovu prodaju raste svakog mjeseca koji prođe. Broj 2. Honda XL750 Transalp.
SAD verzija. Ponekad motocikl podbaci ne zato što je loš, već zato što ne odgovara specifičnim potrebama tržišta na kojem se prodaje. To je slučaj s Hondom XL750 Transalp, motociklom koji je legendaran u Europi, gdje su ceste uske i zavoji beskonačni, ali koji u Sjedinjenim Državama skuplja prašinu u salonima. Honda je vratila ime Transalp kako bi se natjecala s Yamahom Tenere 700 i Suzukijem V-Strom 800DE u segmentu pustolovnih modela srednje težine, kategoriji koja je u usponu. Specifikacije su solidne. Motor je paralelni dvocilindraž od 755 kubičnih centimetara koji isporučuje 83 konja. Okretan je zabavan, ima elektroniku, načine vožnje i beskonačnu Hondinu pouzdanost. Cijena je privlačna, $9.999. Jeftiniji je od konkurencije. Pa zašto se ne prodaje? Zato što je Honda u svojoj strategiji smanjenja troškova za američku verziju uklonila ključnu opremu, a američki motociklisti su to odmah primijetili. Prvo, dolazi s gumama s unutarnjom zračnicom postavljenim na žbičane naplatke. U 2026. godini pustolovni motociklist želi gume bez zračnice, jer ako probušite gumu usred ničega, popravak zračnice je noćna mora. V-Strom 800D također ima zračnice, ali ima bolji ovjes. Tenere također ima zračnice, ali ima legiju obožavatelja i vrhunske off-road performanse. Drugo, i to je neoprostivo, nema tempomat. Za motocikl koji se zove Transalp, dizajniran za prijelaz preko Alpa, za velike udaljenosti, ne uključiti tempomat na motoru s elektroničkim gasom je smrtni grijeh. Amerikanci prelaze stotine milja ravne međudržavne ceste kako bi stigli do staza. Bez tempomata to putovanje postaje mučenje. Transalp je sjajan motor, ali je na američko tržište stigao hrom s jednom rukom vezanom iza leđa i kupci su to primijetili. Broj 1. Kawasaki Eliminator. I dolazimo do broja 1, motocikla koji predvodi ovaj popis osuđenih. Nije ergonomska katastrofa kao R18, niti ima problem s autonomijom kao Katana, niti pati od tehnološke tjeskobe kao Livewire, niti mu nedostaje ključna oprema kao Transalpu. Kawasaki Eliminator je žrtva nečeg mnogo suptilnijeg i razornijeg. Žrtva je vlastite osrednjosti. Nije loš, nije ružan, nije skup. Jednostavno je zaboravljiv. Kawasaki je uskrsnuo slavno ime Eliminator kako bi se natjecao na cvjetajućem tržištu pristupačnih kruzera. Željeli su komad kolača koji Honda Rebel 500 godinama proždire. Specifikacije su pristojne. Koristi paralelni dvocilindrični motor od 451 kubičnog centimetra izveden iz Ninja 400, ali s povećanim hodom kako bi se postigao veći moment. Oko 45 konja koji idu dobro. Visina sjedala je vrlo niska, 28 inča, što ga čini dostupnim vozačima bilo koje visine. Početna cijena je $6.649, konkurentno. Ima estetiku modernog kruzera, nizak je i dug. Pa u čemu je problem? U tome što je nevidljiv. Pokušava se natjecati s Hondom Rebel 500, koja je apsolutna ikona. Rebel ima ogromno tržište dodatne opreme, dokazanu reputaciju godinama i prepoznatljiv stil koji ga čini nepogrešivim. Eliminator s druge strane ima generički izgled, kao da ga je dizajnirao odbor koji se želio pobrinuti da nikoga ne uvrijedi. Ne izaziva strast. Ne budi želju. Prodavači kažu da ljudi sjednu na njega, smatraju ga udobnim, ne vide mu mane, a onda odu i kupe nešto drugo. Ili Rebel, ili rabljeni Harley Sportster, ili bilo koji motor koji ima imalo osobnosti. Eliminator je motocikl koji odgovara na pitanje koje nitko nije postavio. Savršeno je adekvatan, ali savršeno bezličan. A u svijetu motocikala, gdje su emocija i strast sve, nedostatak osobnosti je smrtna presuda. On je kralj osuđenih, onaj koji nikada neće naći dom jer se nitko u njega ne zaljubljuje. Od financijske težine plana prostora do konačnog odredišta na hladnim veleprodajnim aukcijama, putovanje neprodanog motocikla prava je noćna mora. Vidjeli smo kako njemačko inženjerstvo posrće pred ergonomijom, kako dizajn može ubiti funkcionalnost,
kako tehnologija zastarijeva prije prodaje, kako ušteda troškova guši veliki projekt i kako nedostatak osobnosti osuđuje na apsolutni zaborav. Sljedeći put kad vidite taj prašnjavi motocikl u kutu salona s izblijedjelom etiketom i praznim akumulatorom, sjetite se, to nije samo motocikl, to je financijski talac koji čeka spas.